Nadam se da neću nikoga zaboraviti pozdraviti. Krenut ću prvo od naših pčelara koji će nam danas ovdje govoriti. Dakle, s nama su Ivica Fajdetić, Saša Burić, Ivan Bravak i Rešić Selimović i to su ljudi koji će govoriti, dakle, ovdje danas na ovom okruglom stolu na temu novog pravilnika, predloga pravilnika za hrvatske pčelare. Da im je itekako stalo za dijalog, za razgovor, na čelu sa predsjednikom Draženom, konceptom, da mnoge teškoće koje imaju hrvatski pčelari i tražit ćemo moguća rješenja na njih.